Poštovani gledatelji, pratite još jedan tjedni pregled najbitnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. A iza nas je pa možda i najboljih 7 dana ove godine, tijekom kojih je Bitcoin u ponedjeljak postigao novi cjenovni rekord od $123.000, da bi se potom fokus prebacio na altove koji su naprosto eksplodirali. Zapravo, ako se pogleda top 100 ljestvica, rijetkost je naći altcoin koji na tjednoj razini nije rastao po dvoznamenkastim postotnim stopama. Taj zamah za sada ne pokazuje znakove jenjavanja i sve su glasnije najave, ili možda bolje reći priželjkivanja alt sezone. Pitanje je hoće li ona doći u onoj pravoj, u onoj punoj formi u kojoj smo je imali prilike gledati u prijašnjim ciklusima i u kojoj raste baš sve. No, po svemu sudeći, sljedećih bi nekoliko mjeseci moglo biti fenomenalno za dobar dio altcoina. Kompletno je pak tržište kriptovaluta na valu ovog rasta po prvi puta dosegnulo tržišnu kapitalizaciju od $4 bilijuna, pretekavši tako Microsoft i pozicionirajući se iza najveće globalne kompanije Nvidia. Prelazak granice od $4 bilijuna nije samo simboličan. On signalizira strukturnu reevaluaciju kripta u globalnom financijskom sustavu. Od rubne, pomalo obskurno percipirane klase imovine, kripto je otplovio u mainstream na valu Bitcoina, reguliranih proizvoda poput ETF-ova, institucionalno-korporativnog usvajanja, ali i legislativnih pomaka. U tom kontekstu treba reći kako je ovaj, kako je nazvan u SAD-u, tjedan kriptovaluta iznjedrio usvajanje 3 ključna zakona o digitalnoj imovini od strane Zastupničkog doma Američkog kongresa. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. $123.000 novi je rekord Bitcoina. Sljedeći cjenovni vrhovi samo su pitanje vremena. Više od 250 organizacija, uključujući javne i privatne tvrtke, ETF-ove te mirovinske fondove, sada drži BTC u svojim bilancama. CPI inflacija raste, PPI inflacija u SAD-u pada. Carine ipak nisu donijele značajan skok cijena, barem ne za sada. Završio zakonodavni kripto tjedan u SAD-u. Genius zakon ide na potpis Donaldu Trumpu, a Clarity i anti-CBDC na glasanje u Senat. Novi all-time high postigao i XRP. Je li doista na pomolu sezona altcoina? A ono što je izvanredno, a što sam spomenuo i u prošloj emisiji, je što se svi ovi rekordi postavljaju tijekom najnelikvidnijeg, tradicionalno najslabijeg dijela godine. Ali ovaj kriptociklus očito prkosi brojnim uvriježenim normama. A kripto se kralj nakon all-time high u ponedjeljak lagano konsolidira i u trenu snimanja ove emisije kreće se na razinama od oko $118.000. Blago povlačenje bilo je za očekivati s obzirom na prodaju od strane dijela ulagača usred nedavnog porasta cijene. No dinamika ponude i potražnje jasno signalizira da 123K nikako nije bio cjenovni maksimum Bitcoina za ovaj ciklus. I dok on-chain podaci ukazuju na to da je započeo prvi val velikog ostvarivanja profita, posebno među kratkoročnim vlasnicima, većina je analitičara uvjerena da je ovo zapravo tek početak uvertira u četvrti kvartal koji bi prema svemu sudeći trebao biti najbolji period godine za digitalnu imovinu. Naravno, nikako nije isključeno ni da će ljetni mjeseci donijeti nove rekorde, pri čemu se spominje i iznos od $150.000 za BTC do kraja trećeg tromjesečja. I nije da argumenata za ovakve bikovske prognoze nema. Konkretno, Bitcoin spot ETF-ovi zaključno s četvrtkom bilježe 11 uzastopnih dana priljeva, a kompanije ubrzavaju s adopcijom BTC-a. Trenutno više od 250 organizacija, uključujući javne i privatne tvrtke, ETF-ove te mirovinske fondove, sada drži BTC u svojim bilancama. A iz tjedna u tjedan raste i broj takozvanih trezorskih tvrtki koje manje ili više uspješno oponašaju model koje je inaugurirao Michael Saylor i njegov Strategy, najveći korporativni vlasnik BTC-a koji u svojoj riznici drži nevjerojatnih 601.550 bitcoina ili nešto manje od 3% ukupne ponude. Korištenje BTC-a kao korporativne rezervne imovine, s kojim je Strategy pionirski započeo 2020. godine, razvilo se iz tada prilično rizičnog modela zaštite od inflacije u financijski priručnik koje je usvojila nova klasa Bitcoin holding tvrtki, od kojih su neke strukturirane kao kvazi ETF-ovi.
Najnovija takva tvrtka je Bitcoin Standard Treasury Company, proizašla iz suradnje Cantor Equity Partners One, društva kojim upravlja sin američkog ministra trgovine Howarda Latnika, Brandon, i poznatog BTC zagovaratelja Adama Becka, koji se počesto spominje kao mogući Satoshi Nakamoto, dakle kao čovjek koji bi mogao stajati iza pseudonimnog tvorca Bitcoina. Beck u posao ulazi ulažući 30.000 bitcoina u bilancu Bitcoin Standard Treasury Company i trebao bi biti izvršni direktor te tvrtke koja će izaći na burzu. Inače, prošli su tjedan BTC trezorske tvrtke s tržišta skinule više od $500 milijarde vrijedan Bitcoin. A s makro strane, bikovski sentiment podgrijavaju očekivanja da će američka centralna banka, dakle federalne rezerve, konačno ponovno krenuti s rezanjem kamatnih stopa. No ne već u ovom mjesecu, konkretno 30. kada je prvi sastanak Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a, već na onom sljedećem, u 9. mjesecu, netom prije u kriptu toliko iščekivanog posljednjeg kvartala godine. Vidjet ćemo hoće li doista tome biti tako, a to će prije svega ovisiti o inflatornim kretanjima i stanju na tržištu rada u SAD-u. Što se inflacije tiče, ovaj je tjedan objavljen indeks potrošačkih cijena CPI za prošli mjesec, koji je bio viši od očekivanja. CPI inflacija iznosila je 2,7% u odnosu na svibanjskih 2,4%. No s druge strane, određeno olakšanje donio indeks proizvođačkih cijena PPI. Godišnja PPI inflacija tako je usporila na svega 2,3% u odnosu na očekivanih 2,5%. I dok cilj federalnih rezervi i njenog prvog čovjeka, Jeroma Powella, jest inflaciju spustiti na 2%, treba primijetiti da nema, ili barem za sada nema, onih očekivanih skokova cijena koje su mnogi prognozirali s obzirom na carine i trgovinske ratove. I to je dobro. A isti je taj Powell već neko vrijeme na udaru kritika predsjednika SAD-a Donalda Trumpa, koji ultimativno traži rezanje kamata kako bi se u ekonomski krvotok pustila svježa likvidnost. Ovih je dana Bloomberg izašao s vijesti da će Trump smijeniti Powella, što je Bijela kuća promptno demantirala. Može li Trump uopće otpustiti Powella i dalje je pitanje o kojem se raspravlja. Objašnjenje Vrhovnog suda je da je predsjednik Feda pravno zaštićen i da ga se ne može otpustiti. Međutim, postoji vjerojatnost da će Trump pokušati iskoristiti Powellovo navodno prekomjerno trošenje na projekt obnove Američke središnje banke. No ako se Powell i održi iznad vode, u svojoj će fotelji sjediti tek do 5. mjeseca kada mu ističe mandat. Sljedeći predsjednik Feda, a kao izgledan kandidat spominje se sadašnji ministar financija Scott Bessent, bit će sasvim sigurno dobrim dijelom na daljinskom iz Bijele kuće. A ni to nije loše za kripto, jer tada praktički ne postoji šansa da ne dođe do drastičnog rezanja kamata, kvantitativnog popuštanja i poplave kapitala u sustav. Koliko je to dugoročno dobro za američku ekonomiju, što će značiti za inflaciju, ali i državni dug, to je već sasvim drugo pitanje. Želite prodati ili kupiti USDT uz maksimalnu privatnost i slobodu bez potrebe za korisničkim računom na centraliziranim burzama, bez identifikacije putem KYC procesa? Balkan OTC peer-to-peer platforma omogućuje upravo takvu uslugu, potpuno anonimnu kupovinu i prodaju USDT-a bilo gdje u svijetu. Balkan OTC peer-to-peer pruža brzu i sigurnu zamjenu kripta za fizički novac i obrnuto. Ova globalno dostupna usluga prilagođena je svima koji cijene slobodu i neovisnost u prostoru digitalne ekonomije. S Balkan OTC peer-to-peer konverzija USDT-a je uvijek dostupna, gotovina na ruke ili kripto u novčanik, bez čekanja, bez provjera, bez komplikacija. Skenirajte QR kod ili koristite link na Telegram grupu koji se nalazi u opisu ovog videa. I dok se doista mnogima čini da se Trump u tom kontekstu vodi onom poslije mene potop, s druge mu se strane ne može ne odati priznanje s obzirom na regulatorno-legislativne poteze nove administracije. Zastupnički dom Kongresa tako je ovaj tjedan usvojio Genius, Clarity i Anti-CBDC prijedloge zakona. Clarity i Anti-CBDC sada idu u Senat na glasanje, a Genius, kojeg je taj isti Senat već izglasao, ide na potpis Donaldu Trumpu. Signal je jasan. Američki zakonodavci ozbiljno se bave kriptovalutama, a u konačnici
pravna jasnoća privlači kapital. U velikoj i teško izborenoj pobjedi za kriptoindustriju, usvajanje spomenutih zakona dogodilo se nakon rasprave i proceduralnog glasanja koje je trajalo gotovo 10 sati, najdulje u modernoj povijesti Kongresa. Štoviše, dan prije zakoni nisu uspjeli proći, pa je i sam Trump morao urigirati i na sastanak pozvao republikanske zastupnike koji su bili protiv. No sada je priči došao kraj. Kao što rekoh, Genius ide na potpis Trumpu i potom će taj krovni zakon o stablecoinima stupiti na snagu. U međuvremenu, zakoni Clarity i anti-CBDC stići će u Senat. Clarity je tu ključan zakon koji propisuje strukturu kriptotržišta i primjerice detaljno određuje uloge regulatora, SEC-a i CFTC-a prema kriptoindustriji. Odnosno definira koji će se tokeni klasificirati kao vrijednosni papiri, a koji kao roba. A anti-CBDC zakon, pak kao što mu i ime kaže, sprečava stvaranje digitalne valute središnje banke. SAD je tako, za razliku od primjerice Europe ili Kine, potpuno odbacio koncept digitalne valute i okrenuo se stablecoinima koji su u pravilu vezani uz dolar i putem kojih se dobrim dijelom želi održati dominacija i status američke valute. A usvajanje Genius zakona moglo bi dovesti do toga da se velike institucije utrkuju za udio na tržištu stablecoina, za koje se očekuje da će do 2030. godine narasti na 3,7 bilijuna dolara. Dakle, kao otprilike kompletno kriptotržište sada. Osim ovih zakona o kojima se glasalo u Kongresu, Donald Trump bi trebao potpisati i izvršnu uredbu koja će omogućiti mirovinskim fondovima koji upravljaju s ukupno oko 9 bilijuna dolara da ulažu u kriptovalute, što je naravno odlično za digitalnu imovinu s obzirom na očekivani priljev nove likvidnosti. Dodatno, Bijela je kuća potvrdila da Trump podržava i novu politiku koja bi mogla ukinuti porez na kapitalnu dobit na Bitcoin i druga kriptovalutna plaćanja. Ovaj se potez smatra značajnim korakom prema tome da kriptotransakcije budu lakše i dostupnije Amerikancima. Ovo izuzeće bi značilo da male kripto uplate ispod $600 ne bi aktivirale porez na kapitalnu dobit. A uz to de minimis izuzeće, ljudima bi bilo moguće koristiti svoje kriptovalute jednako jednostavno kao što koriste tradicionalne valute ili ti fiat, kažu iz Bijele kuće. Doista ne može se reći da ova administracija ne radi u korist sektora digitalne imovine, sektora u koje je doduše duboko involviran i sam predsjednik SAD-a kroz svoje brojne kriptoprojekte. Pa samim time nije ni da njemu ovi potezi štete. I kraj svih ovih pozitivnih vijesti, adopcije, zakonodavnih pomaka, sve je više onih koji su uvjereni da dubljeg medvjeđeg tržišta, odnosno bear marketa, neće biti. Pa tako i analitičari kriptokompanije 21 Shares, specijalizirane za ETF-ove, kažu kako strukturna neravnoteža između rastuće potražnje i brzo nestajuće baze ponude čini dugotrajnu korekciju malo vjerojatnom. Prevedeno, ponuda na kriptoburzama i izvanburzovnim, dakle OTC mjestima, i dalje ostaje na rekordno niskoj razini, dok potražnja za kriptom, pogotovo Bitcoinom, nastavlja rasti. Pritom, ne treba zaboraviti da uz BTC na novom cjenovnom rekordu maloprodajnih kupaca začudo gotovo nema, barem u usporedbi sa prijašnjim ciklusima. Rast i dalje pokreće institucionalni kapital, dok tipični znakovi sudjelovanja maloprodaje, konkretno rastući promet pretraživanja na internetu i rangiranje kriptoaplikacija, jednostavno izostaju. Kada će se probuditi taj nekada toliko tipičan strah od propuštanja prilike ili ti FOMO, ostaje nepoznato i zapravo je prilično neobično da se interes retaila nije probudio već tamo pri preskakanju one okrugle, psihološki važne granice od $100.000. Možda dio objašnjenja leži u ETF-ovima, jer investitori, pa tako i oni mali, sada imaju alternativne načine da budu izloženi kriptovalutama. No neki podaci ipak sugeriraju blagi porast interesa. Primjerice, tijekom protekla 2 tjedna ponuda koju drže kupci prvog BTC-a porasla je za 2,86% s 4,77 milijuna na 4,91 milijun BTC-ova. Potom se Coinbaseova aplikacija popela na 137. mjesto na američkom App Store-u i to sa 386. mjesta.
Prethodni vrhunci bikovskih tržišta doveli su do toga da Coinbase uđe među 175 najboljih aplikacija, dok je mjesto ispod 500 obično odgovaralo medvjeđim tržištima. Dugoročno gledajući, FOMO se u jednom trenu mora pojaviti, a još dugoročnije ne treba zaboraviti ni da dolaze neki novi klinci kojima je kripto nešto sasvim normalno. Uostalom, kripto je u usporedbi sa ostalim klasama imovine, poput zlata, dionica, nekretnina ili obveznica, još uvijek vrlo malen. A što se usvajanja tiče, još je uvijek prilično rano. Ili točnije, prema analitičarima Fidelitya, koji su povukli paralelu s procvatom interneta, kripto je otprilike točno u sredini ciklusa usvajanja. A kao drugog sponzora današnje emisije predstavljamo vam Bitcoin Hyper, projekt koji se još uvijek nalazi u fazi predprodaje svog tokena i koji se predstavlja kao BTC Layer 2 rješenje koje otključava brz, jeftin i moćan Bitcoin. No prije svega treba reći da ovo nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. Dakle, iako je Bitcoin kralj kriptovaluta, njegove su boljke poznate. Transakcije mogu trajati dugo, a naknade mogu biti skupe, pogotovo kada je mreža opterećena. Dodatno, Bitcoin nije dizajniran za implementaciju pametnih ugovora, pa onda ni decentraliziranih aplikacija na svoj blockchain. Bitcoin Hyper trebao bi biti odgovor na sve ove minuse. S Hyperom možete slati i primati BTC gotovo trenutno i uz vrlo niske naknade. Također omogućuje korisnicima sudjelovanje u decentraliziranim financijama, izradu aplikacija koje se pokreću izravno na mreži, te naravno staking. Staking trenutno iznosi više od 260%. Naravno, ovaj će se broj smanjivati kako se bude pridruživao veći broj ljudi. Hyper koristi Solaninu tehnologiju, a cijeli je proces opisan ovdje. Ukratko, korisnik položi BTC na adresu koju prati Hyperov most. Nakon što je transakcija potvrđena, jednaka količina Bitcoina stvara se na Hyperovoj Layer 2 mreži. I tada ovaj, de facto wrapped ili ti zamotani BTC, možete koristiti za sve DeFi operacije. Naravno, i obrnuti postupak, dakle vraćanje Bitcoina na izvorni blockchain, glatko je i sigurno, poručuje iz tima koji stoji iza projekta. Izvorni token Hyper mreže, nazvan također Hyper, igra ključnu ulogu unutar ekosustava. Koristi se za plaćanje transakcija, staking i za upravljanje mrežom. Tokenomija je okrenuta razvoju, rastu i zajednici, a 10% tokena je izdvojeno kao likvidnost za listanje na decentraliziranim i centraliziranim mjenjačnicama. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, ako mislite da bi mogao imati potencijal, Hyper tokene možete kupiti putem linka u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB, te Tether i USDC na oba ova lanca. Ovo je mjesec zapravo bio odličan za cijelu industriju digitalne imovine. Sektor meme-coina porastao je na 79 milijardi dolara, što je porast od 40% u odnosu na tržišnu kapitalizaciju od 55 milijardi 36. Altovi generalno bilježe sjajne rezultate i kraj bi godine mogao donijeti alt sezonu. Zapravo, njezini se obrisi već naziru. Primjerice, dominacija Bitcoina ili Bitcoinov tržišni udio u odnosu na ukupno kripto tržište u silaznom je trendu od konca prošlog mjeseca i trenutno bilježi najnižu vrijednost u 8 tjedana od ispod 62%. No, s druge strane, još je uvijek samo 39% od 50 najboljih altcoina nadmašilo BTC tijekom posljednja 3 mjeseca. Daleko je to od 75% potrebnih za službeno proglašenje sezone altcoina. No da polako altovi izvedbom ipak počinju nadjačavati kripto kralja, sasvim je primjetno. Najveći altcoin, Ether, je u proteklom mjesecu ojačao za gotovo 10% u odnosu na BTC. Ethereumova tržišna kapitalizacija porasla je pak u proteklom mjesecu za 150 milijardi dolara, a u rasponu od 3 mjeseca cijena vodećeg alta se gotovo udvostručila. Rast Ethera izazvan je zapravo sličnim razlozima kao i onaj Bitcoina, samo sa stanovitom odgodom, a to je korporativno-institucionalna adopcija. Naime, sve više kompanija predvođenih Shark Link Gamingom, a sada i Bitmainom, podržanim od strane suosnivača PayPala, Petera Thiela, počele su gomilati Ether u svoje bilance.
Te dvije kompanije sada drže više vodećeg alta nego sama Ethereum fondacija, pri čemu Bitmain planira steći 5% ukupne ponude Ethera, vrijedne ogromnih $20 milijardi po trenutnim cijenama. Trumpov DeFi projekt World Liberty Financial još je jedan koji aktivno akumulira. Prema platformi za analitiku na lancu Look on Chain, tvrtka je nedavno proširila svoju riznicu na 67.806 Ethera nakon kupnje od $5 milijuna. Naravno, usponu doprinose i ETF-ovi koji zaključno sa četvrtkom bilježe 10 dana neprekinutih priljeva i upravo je iza njih najbolji tjedan od lansiranja. Što se ETF-ova tiče, treba reći da je onaj najveći BlackRockov ovaj tjedan podnio zahtjev za odobrenje stakinga Komisiji za vrijednosne papire i burzu ili ti SEC-u. Trenutno je preko 26% ukupne ponude Ethera zaključano u ugovorima o stakingu. Investitori se sada nadaju da će američki spot Ethereum ETF-ovi moći stakati, jer će, ako se to dogodi, postotak zaključanih sredstava rasti, što će dodatno smanjiti ponudu likvidnih jedinica i podržati više cijene coina. Naravno, sam staking bit će i dodatan adut koji će privući više investitora. Inače, BlackRockova prijava dolazi nakon što je SEC odobrio svoj pionirski staking ETF, one Solanin, što signalizira promjenu stava regulatora vrijednosnih papira. Bloombergov analitičar James Seyfarth otkrio je na X-u da će, s obzirom na vrijeme podnošenja BlackRockovog zahtjeva, konačni rok za odluku biti u 4. mjesecu sljedeće godine. Međutim, napominje i da odobrenje za staking može stići već u posljednjem kvartalu 2025. U trenu snimanja ove emisije, Ether je na tjednoj razini skočio 20% i drži se iznad $3.500. No zvijezda ovog tjedna je svakako XRP, koji je danas u jednom trenu rastao na $3.65, što predstavlja novi all-time high za Ripple coin. Također, XRP je po prvi puta premašio tržišnu kapitalizaciju od $200 milijardi. Zajednica sada vjeruje da je samo pitanje vremena kada će cijena XRP-a dosegnuti $4 ili više, posebno jer institucionalni i mali investitori žure osigurati pozicije usred rastuće zakonodavne jasnoće u SAD-u. BNB je na $743 s tjednim plusom nešto većim od 7%, a Sol ruke mijenja po $178 uz tjedni rast od 6,8%. Treba reći da se val kriptotrezorskih kompanija prelio i na Solanu, nakon što se DeFi Development Corp pojavio kao najveći vlasnik Sola usred nedavne kupnje više od 153.000 coina. Ako se takva aktivnost kupnje nastavi, cijena Solane mogla bi zabilježiti značajne dobitke u budućnosti. Doge je rastao ogromnih 18,5% na 24 centa, a Tronov TRX se trguje po 32 centa s jednim plusom od 10%. Što se najvećih dobitnika u top 100 tiče, to su Curve, pa potom Bonk, Floki i Pudgy Penguins, te na posljedku Stellarov XLM. A gubitnike predvode Pi, Whitebit, OKB, Bitcoin Cash i Hyperliquid. I sa ovima smo stigli do kraja još jednog tjednog pregleda Kriptoversa. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme. Uz topla očekivanja da ovaj uzlazni zamah tek počinje, zakazujemo vam novi susret za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.